Evo, danas smo se okupili ovdje u Banskoj Strugi da se posjetimo onih događanja od prije 22 godine kada je na ovom mjestu napravljen veliki zločin od strane srpskog agresora, kako prema mještanima Banske Struge i okolnih mjesta, tako i prema hrvatskim braniteljima koji su pružili žestok otpor daleko nadmoćnijem neprijatelju i u tom sukobu, nažalost, 10 naših kolega, prijatelja, hrvatskih redarstvenika položilo je svoje živote za dragu nam domovinu Hrvatsku. Danas se sjećamo tih događaja, danas se sjećamo njih, odajemo njima počast i slavu, a ujedno uzimamo sebi obavezu da svoje svakodnevne zadaće obavljamo krajnje svjesno, profesionalno, upravo njima na čast, ponos. Zadovoljstvo mi je što sam danas ovdje prisutan u ime Sisačko-moslavačke županije. 22 godine je prošlo od pogibije 10 redarstvenika. To je dan koji ne smijemo nikad zaboraviti. To je dan koji moramo prenositi na mlade generacije, da mlade generacije pamte, odnosno znaju, saznaju što se desilo u našoj prošlosti, na koji način i kakav način je stvarana naša Republika Hrvatska.